liječiti ljudsko tijelo, bez prakse će teško postati pravi liječnici. Naime, studentima medicine na satu anatomije skalpel niti ne treba, jer na njih 400 u Zagrebu ima svega 3 tijela, pa je ne čudi što neki ne razlikuju žilu od tetive. Zašto Hrvati baš nisu voljni darovati tijelo, istražila je Andrijana Čičak. Ima 66 godina i svoje tijelo darovala znanosti. Blanka Hajdel jedna je od rijetkih hrabrih. Jednostavno sam se zabrinula tko će liječiti moje unuke ako neće imati studenti na čemu učiti. Jer liječnici nam u prvom redu, mislim, kvalitetu života poboljšavaju, a osim toga spašavaju i živote, ne? Ovo je soba za seciranje Zagrebačkog medicinskog fakulteta. 18 stolova nikad nije bilo popunjeno. Osmero studenata na jedno tijelo pravilo je u svijetu. Ovdje je to stotina na jedno, kaže profesor Winter. Što ima više tijela na anatomiji, manja je šansa da bude mrtvih tijela na drugim mjestima gdje bi trebala biti živa. To ima svoju korelaciju i to niko ne može negirati. A samo 3 tijela u mrtvačnici dovoljno govore. U Ljubljani u zalihi imaju čak 200, a i tijela koja su oporučno ostavljena kao Blankino nisu zajamčena. To znači, mi smo imali slučajeva oporuka gdje naravno tijelo nikad nije došlo jer su nasljednici zaključili da će oni pokopati to tijelo. Hrvati su još puni predrasuda, kaže Winter, njeguju kult tijela. Pa ne bi, normalno ne bi. Nekako nemam ono osjećaj, sad neko secira moje tijelo, analizira. Mnogi se pozivaju na vjeru, no crkva je tu jasna. Tu se može iskoristiti papina izreka, sve što može poslužiti živima, grijeh je pokopati. Nekada je fakultet dobivao tijela ljudi bez rodbine, no otkad im država plaća pokop, ostali su i bez njih. I mislim da je najmanja korist od toga da tijelo trune. Budući liječnici sada čekaju da u Ministarstvu za socijalnu skrb dovrše novi zakon. Dotada, možda i dulje, učit će iz atlasa i po izložbama.